Lijepi pozdrav svima. Evo nas i u novoj lekciji u kojoj računamo postotak. I dalje smo na poskupljenjima i sniženjima. Pa da vidimo koji zadatak ovdje rješavamo. Košulja košta 200 kuna i poskupljuje na 300 kuna. Pod A, koliki je postotak poskupljenja? A pod B je pitanje, koliki postotak od stare cijene čini nova cijena? Kao što ćemo vidjeti, rješenje iz B zadatka je usko povezano sa rješenjem iz A. Pa riješimo A zadatak. Znači, još jednom, košulja košta 200 kuna i poskupljuje na 300. Koliki je postotak poskupljenja? Kao što smo do sada rekli, uvijek krećemo sa postavljanjem onog izraza koliko posto od nekog broja je neki broj. E sad, od čega ćemo tu računati? Uvijek od one početne cijene. Dakle, košulja košta 200 kuna i poskupljuje na 300, znači početna cijena je 200 kuna, od toga računamo postotak. I sad, da bi znala što ću upisati iza je, idem si još jednom pročitati kakav postotak mi se traži. Dakle, koliki je postotak poskupljenja. E, ako tu ide postotak poskupljenja, onda tu mora ići poskupljenje u kunama. Pa da vidim koliko je poskupljenje, zadatak je rekao da košulja košta 200 kuna i poskupljuje na 300. Dakle, 300 je nova cijena. A koliko je poskupljenje? Pa za koliko se povećala cijena? Za 100 kuna. Kak sam to dobila? Računala sam 300 minus 200 je 100. Dakle, poskupljenje je 100 kuna i to ću upisati ovdje jer se traži postotak poskupljenja. Ovaj zadatak možemo vrlo lako riješiti na pamet. Nadam se da to svi znate. Dakle, kakav je 100 kuna u odnosu na 200 kuna? Pa 100 kuna je pola od 200 kuna. Ako je pola, koji je to postotak? Pa to je postotak 50%. Tko to ne zna, složit će si razlomak 100 kroz 200, pa će to pretvoriti u decimalni broj, znači 100 podijeljeno sa 200. Možete sa kalkulatorom računati, dobit ćete 0,5, pa pretvaramo u postotak, točka ide dva mjesta u desno i to je 50%. To je ovo što smo i na pamet dobili. Koji je odgovor? Koliki je postotak poskupljenja? Dakle, poskupljenje je 50%. Idemo sad na B zadatak. U B zadatku je pitanje koliki postotak od stare cijene čini nova cijena. Pa budući da se i tu traži postotak, idemo si opet složiti onaj izraz. Koliko posto, od čega? Evo, tu nam odmah i piše od stare cijene, koja je to? To je 200 kuna, znači od stare cijene od 200 kuna je što? Čini nova cijena, a nova cijena je 300 kuna. Znači, ovdje nam je lijepo baš ova rečenica rekla točno kako treba složiti ovaj izraz, koliko posto od stare cijene je nova cijena. Pa idemo i ovo izračunati. Dakle, slažem razlomak 300 kroz 200. Nadam se da neki ovo mogu i na pamet riješiti, ali da sad ne kompliciram, idemo ovako pismeno. Znači, računam 300 podijeljeno sa 200 kalkulatorom. Dakle, 300 podijeljeno sa 200 je 1,5. To je decimalni broj i točku mičem dva mjesta u desno, pa je to 150%. Dakle, koliki postotak od stare cijene čini nova cijena? Nova cijena čini 150% stare cijene. Ono što sad ovdje želim naglasiti jest da smo do ovog rješenja 150% mogli doći na još jedan način koristeći rješenje iz A zadatka. Naime, znači, još jednom, što nas se pita u B zadatku? Pitanje je koliki postotak od stare cijene čini nova cijena. Kada tražimo postotak kojim ćemo usporediti neke veličine, onda onu staru cijenu, to jest ono što je početno, uzimamo kao 100%. Dakle, za staru cijenu ću se zamisliti da je ona 100%. I šta mi piše sad u A zadatku? Koliko je poskupljenje bilo? Poskupljenje je bilo ovih 50%. Znači, ako je stara cijena 100%, nešto od čega krećemo, dakle 100%, i to se podigne za 50%, koliko će onda biti nova cijena? Znači, imali smo 100% pa plus 50%, ukupno će to biti
150%. Dakle, nova cijena je onda 150% stare cijene. Dakle, isto rješenje koje smo dobili u B zadatku. Dakle, još jednom, stara cijena, ono od čeg krećemo, onaj početni iznos je uvijek 100% i on se povećava za 50%, kao što smo rekli u A zadatku. Pa kad se 100% poveća za 50%, dobivamo 150%. Znači, ono novo što dobijemo je 150% od onog početnog. Dakle, B zadatak smo mogli riješiti i na taj način. Imamo sad još C i D zadatak. C zadatak glasi: koliki bi trebao biti postotak sniženja da se cijena vrati na 200 kuna? Dakle, o čem se ovdje radi? Dakle, to je nastavak ovog zadatka. Znači, košulja košta 200 kuna, poskupljuje na 300, pa je pitanje koliki bi trebao biti postotak sniženja da se cijena vrati na 200. Znači, ovdje se radi o tom da imam cijenu od 300 kuna i da se ona vraća na 200 kuna. Pitanje je koliki je postotak sniženja. Pa idemo si onda opet složiti onaj izraz. Znači, koliko posto od nečega je nešto. Od čega računamo? Pa od one cijene koja sad vrijedi. E, sad nam se u ovom zadatku cijena spušta sa 300 na 200. Znači, koja nam je tu početna cijena? Tu nam je početna cijena 300 kuna. Šta će ići iz ovog je? Pa idemo još jednom pročitati kakav postotak se traži. Traži se postotak sniženja. Znači, ovdje mora ići koliko je sniženje. A ako cijena pada sa 300 na 200 kuna, koliko je sniženje? Pa sniženje je onih 100 kuna za koje pada. Znači, tu ide sniženje 100 kuna. Napišimo ovdje kako smo to dobili. 300 minus 200 je 100. I sad idemo izračunati koliki je ovo postotak. Možemo li na pamet? Što je 100 kuna iznosu od 300 kuna? Pa broj 100 je broju 300 njegova trećina, a trećina je 33,3%. Oni koji to znaju na pamet, evo, mogu već ovako na brzinu riješiti zadatak, a ko to ne zna, taj će opet složiti razlomak. 100 kroz 300, pa ga podijelite 100 sa 300 da dobijete decimalni broj, pa pretvorite u postotak i dobit ćete jednostavno na kraju ovih 33,3%. Dakle, idemo još odgovor. Koliki bi trebao biti postotak sniženja da se cijena vrati na 200 kuna? Dakle, sniženje bi trebalo biti 33,3%. Mogli smo i zaokružiti na 33%, jer obično sniženja ne pišu sa decimalama, već kao cijeli brojevi, ali evo, ako hoćemo biti precizniji, neka bude ovako. I sad idemo na pitanje pod D. Koliki postotak od cijene 300 kuna čini 200 kuna? Možemo li na ovo pitanje odgovoriti koristeći odgovor iz C zadatka? Dakle, još jednom, koliki postotak od cijene 300 kuna čini 200 kuna? Dakle, krećemo od 300 kuna. Rekli smo, ono od čeg krećemo, za to se zamišljamo da je to 100%. I sad šta se dogodi? Cijena pada na 200 kuna. Da li ja znam za koliko postota cijena pada? Pa znam, evo, to smo izračunali u C zadatku. Znači, cijena je padala sa 300 na 200 kuna i izračunali smo da je sniženje 33%. Znači, početna cijena koja mi je 100% snizuje se za 33,3%. I ono što mi preostane, to je ovaj rezultat kad oduzmem ova dva broja. A koliko je 100 minus 33,3? Pa to je 66,7%. Dakle, koliki postotak od cijene 300 kuna čini 200 kuna? Došli smo do rješenja 66,7%. Ajmo to riješiti na drugi način, pomoću onog izraza kojeg slažemo da provjerimo. Dakle, zanima nas koliko posto od čega? Pa evo, tu mi lijepo piše, od cijene 300 kuna čini cijena 200 kuna. Znači, idemo na razlomak, 200 kroz 300. To je 200 podijeljeno sa 300. Kada to izračunamo, dakle, 200 podijeljeno sa 300 je beskonačni decimalni broj. Ako želim zaokružiti na 3 decimale, prva odbačena je 6, znači zaokružit ću na većeg, 0,667, znači to je približno jednako 0,667. I kad pomnožim sa 100, to je 66,7%. Jesmo li dobili isto rješenje kao i ovdje, ovim računom oduzimanjem postotaka? Jesmo. Idemo sad na zadatke za vježbu.
Dakle, predlažem da sad zaustavite video i da sami probate riješiti ove zadatke. Pokušajte povezati rješenja iz A i B zadatka. Znači, kad ćete rješavati B zadatak, probajte iskoristiti rješenje iz A, znači riješiti kao što sam ja malo prije na dva načina. Isto tako, kad ćete rješavati D zadatak, pokušajte to povezati sa rješenjem iz C zadatka. Pa kad riješite zadatke, onda ponovo pokrenite video da vidite i moja rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam i rješenja. Nadam se da ste sve točno riješili. Evo ovdje sam u B i u D zadatku ponudila dva načina rješavanja. Znači možemo oduzimanjem postotaka ili slaganjem onog postotnog izraza. Isto tako u D zadatku ili zbrajanjem postotaka ili slaganjem onog početnog postotnog iznosa od kojeg krećemo. Nadam se da je ovo bilo jasno. Lijepi pozdrav svima!